sa možemo. A onda su se pridružili i međunarodni arhivisti i naročito predstavnici Nature 2000 koja brine o zaštiti tog područja. I nakon toga je što radovi bili privremeno obustavljeni. Nakon međuvremenu, nakon posjeta Ane Šiprage, mi smo i nekako da je da ste sad putili dopis na adresu Ministarstva zaštite okoliša, zatim na Hrvatske vode i na državni inspektor, se to dokladi. Zbog toga kako bi svi koji su udarili u sličnim postupcima dobili obrazac tome kako se ponašati, a kako se ne ponašati. Ljudi koji rade u općinama i županijama su sigurno izloženi različitim oblicima pritisca i različitim oblicima djelovanja koje njihovu profesionalnu etiku i zakonsku etiku mogu stavljati u šumu. Država sada ima priliku i nadležne institucije sada imaju priliku da utvrde pravila kako se treba postupati u trebalo postupati u ovom slučaju i svakom drugom mogućem slučaju. I na taj način pomoći tim ljudima da se smanji rizik izloženosti i pritiscima oni kojima je primaran interes da dođu do dokumenta za svoju investiciju, a ne za opće dobro. Pitanje zaštite okoliša i zaštite prirodnih bogatstava kao što je Vrela Une jeste opće dobro Hrvatske, ali i ne samo Hrvatske, nego čovječanstva. Dvije stvari kako imate strpljenja da me sad slušate. Znači da Vrela Une nije jedino mjesto u koje dolazi bilo do devastacije prirode i okoliša, bilo do nepoštivanja propisa i zakona Republike Hrvatske. Pa ću preći na prvi i najbliži primjer Vrele Une, a to je Štrbački buk. Štrbački buk je najveći slap na području sliva rijeke Une, koji se nalazi na području Donjeg Lapca, koji već 15 godina uzurpira i privatizira fizičko lice, fizička osoba, koja podriva unsku prugu, obvozeći zemlju, i istu tu zemlju navozi u rijeku nešto. Dakle, ne samo Štrbački buk. Drugi slučaj je općina Vrela, u kojoj ima rijeka druga, zove se Zrmanja, ljudi tamo nemaju problem poput ovoga, ali ima problem s vjetroelektranom. Vjetroelektrane Pađene krš ili krš Pađene, koja ima 46 vjetroagregata, od toga 36 se nalaze na području općine Vrela, najnerazvijenije općine u Republici Hrvatskoj. Naknade koje je trebao plaćati općini Vrela, naknade na osnovi proizvedenog kilovat sata od 1 lipe danas u omjeru eura, a investitor, odnosno firma koja upravlja time, ne plaća 15 godina, pored Biljane Donje. To je 145.000 tona proska, koja je dovežena u vrijeme kada se je gradila autocesta, iz kojom su postojale određene namjere, ali očito te namjere nisu bile ostvarene. Slično kapaciteta postoji brdo u mjestu Veljana. Slično obima troska. Troska već godinama zagađuje zemlju, zagađuje vodu, zagađuje zrak, ugrožava ekosustav i ekokulturu, uključujući i poljoprivredu. Europska komisija nam je dala rok da do najkasnije 2025. riješimo pitanje Crnog Roga.
Zašto se to događa? Zašto se to događa u Biljanima na Donjim, na rubu općine Benkovac? Zašto se to događa na području Ervenika? Zašto se to događa na području Gračaca? Zašto se to događa na području Marca? Zato što se može. A da ih nitko ne rastjeruje, zato što se takmiči da će on naplatiti to, a ne da će netko besplatno dovesti ljude. Ervenik, umjesto da traži do države svako malo neku novu podršku, da za svaku ljetnu sezonu moli od robnih rezervi da im daju cisternu za vodu da bi mogli prevoziti, dovoljno bi bilo da Republika Hrvatska kaže investitoru, od vas više nećemo kupovati struju.